Dobar dan, vrijeme je za vijesti. U Vukovaru je održan sastanak između Povjerenstva za zatočene i nestale Vlade Republike Hrvatske, Komisije za nestala lica Vlade Republike Srbije i predstavnika udruga obitelji nestalih osoba iz Hrvatske i Srbije. Sastanak je organizirala regionalna koordinacija udruga obitelji nestalih osoba s područja bivše Jugoslavije uz financijsku potporu Međunarodne komisije za nestale osobe. Govora je bilo o suradnji, rezultatima i problemima u proteklom razdoblju, a predstavljen je i plan za 2013. godinu, te dugoročni plan rješavanja pitanja nestalih osoba. Naša ekipa se vraća s terena pa više o ovoj temi u našim drugim informativnim emisijama. Turistička zajednica grada Vinkovaca u suradnji s Gradskim muzejom Vinkovci osmislila je manifestaciju kojom će građanima i posjetiteljima približiti rimsko razdoblje u kojemu su Vinkovci, tada kolonija Aurelija Cibalija, bili vrlo značajno naselje. Riječ je o rimskim danima koji će se prema riječima organizatora održati 17. i 18. svibnja. Cilj je Vinkovce prezentirati kao grad bogate povijesne baštine i arheoloških nalaza. Ujedno rimskim danima se želi upoznati širu javnost o važnosti rimskih cibala te utjecaja rimske kulture na današnju kulturu. Šta je to bitno nama? Koliko nam je bitno? Zašto nam je bitno? Ovako možemo reći možda da ne znamo dovoljno, ali da imamo sigurno puno posebnosti koje trebamo istaknuti. I međusobno, dakle, svojim građanima, ali i svim turistima kojima se stvarno možemo pohvaliti i pokazati im svo bogatstvo koje naš grad nudi. Pozivam u principu što više Vinkovčana da dođe, da dođu, da vide, da probaju, da pozovu goste, da vide neke nove i zanimljive stvari sa nekakvim obećanjem da će iduće godine već biti puno bolje i bogatije i zanimljivije. Vinkovačka osnovna škola Ivana Mažuranića domaćin je državnog natjecanja iz njemačkog jezika. Sinoć je svečano otvoreno. 19. je ovo natjecanje na kojemu će svoje znanje u dva dana pokazati 70 učenika. Provjerit će svoje poznavanje njemačkog jezika, za koji mnogi kažu kako je jedan od težih za naučiti, osobito gramatika. Neosporno je da njemački jezik ima tradiciju i u gospodarskom i u komunikacijskom i u svakom drugom obliku, pa u konačnici u turističkom smislu, i zato mislimo da će ovi učenici biti dobri propagatori, dakle svega onog što će naučiti ne samo u osnovnoj školi, nego što će i dalje učiti i što će sigurno upotrijebiti kad krenu u životu na tržištu rada. Nastavljamo sa sportom. Sinoćnjom utakmicom između Broda 0-3-5 i Vinkovaca kompletirano je 13. kolo druge Hrvatske malonogometne lige Istok. Brođani su iznova potvrdili kvalitetu, pobijedili su 6-1 i tako učvrstili vodeću poziciju na ljestvici. Počasni pogodak za Vinkovce postigao je Ivan Lončar. U ostalim utakmicama Našićani su s 11-2 deklasirali Valpovačku malu mljekaru NG Unitas. Za pogodak je bio bolji od Ivankova 6-5, a Osijek 0-3-1 upisao je uvjerljiv trijumf 13-4 nad Ekocentrom iz Starih Mikanovaca. Još samo kratko o vremenu. Pretežno je vedro i toplo, temperatura zraka 22 Celzijeva stupnja. I sutra će biti pretežno sunčano, ponegdje s umjerenom naoblakom, a ujutro rijetko i kratkotrajno maglom. Jutarnja temperatura zraka od 4 do 10, najviša dnevna uglavnom od 19 do 25 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, toliko u ovim vijestima. Do novih u 18 sati. Lijep pozdrav!